stvari pridonosi nesreći svijeta, rekao je Albert Camus i savršeno opisao trenutak u kojem živimo. I nakon napada na Charlie Hebdo u siječnju ove godine, mnogi su još uvijek odbijali stvari nazivati pravim imenom, a oglušivali su se i na upozorenja da se među unesrećenima u izbjegličkoj koloni skrivaju i teroristi. Politička korektnost postala je dogma, a sigurnost naših građana potisnuta je u drugi plan. Žalosno je i sramotno da 130 nevinih ljudi mora smrtno stradati, a gotovo 400 biti ranjeno, da bi policija krenula u racije protiv ekstremista koji su zapravo odavno poznati snagama reda i sigurnosti. Pariškim žrtvama počast ne smijemo odati samo svijećom, cvijećem, molitvom ili dirljivim riječima, nego prije svega odlučnošću u borbi protiv islamskog i svakog drugog ekstremizma. Hvala lijepa.